i naša sljedeća gošća također dolazi iz Slovenije i pozdravljamo Zalku Drglin. Zalka je znanstvenica koja sa žarom i srcem istražuje i govori o trudnoći i porodu. Ona je doktorica znanosti i danas će govoriti o tome zašto su ženama potrebne primalje i kakva bi trebala biti njihova uloga u skrbi za ženu i dijete. Te također će govoriti o problemu autonomije primaljstva u odnosu na medicinu. Hvala, Zalka. Well, thank you for your invitation. Hvala što ste me pozvali i hvala što ste došli ovdje. To znači da vam je stalo. A to što vam je stalo je u stvari i tema koju ću raspravljati danas. U Sloveniji mi imamo dedukcije računala. Dakle, moramo se zapitati da li stvarno trebamo primalje? I ako da, u čemu je bit primaljske skrbi? Globalna medikalizacija poroda u 20. stoljeću označena je potlačenošću primaljstva u odnosu na medicinu. Mi hitno moramo promisliti postojeću paradigmu poroda koja je jako važna za buduće majke. Izjave gdje čujemo, dakle, kako su percipirali pomagače na porodu, pokazuje nam koliko je to pitanje važno za žene. I zato je bitno da ih čujemo. Upoznamo Alenku koja je odlučila roditi u jednom slovenskom rodilištu izvan svojeg grada, zato što ta institucija ima dobru reputaciju. Njena trudnoća je bila bez komplikacija, rodila je na dan termina u 2007. Opisuje sebe kao nježnu i osjetljivu. Njena očekivanja od poroda mogu se vidjeti u sljedećem citatu. Da, je mislila da će to biti sve zajedno jako veselo. I mi smo izabrali njezinu priču jer smatramo da ona dobro predstavlja kulturu rađanja majke. I baš zato što je to dio onih iskustava koji naglašavaju pitanje tog odnosa između zdravstvenih radnika i budućih majki. Rađanje je isključivo ženska aktivnost i gotovo bez iznimki su primalje žene. Zbog svojeg razumijevanja fizioloških i kulturoloških čimbenika koji međusobno utječu na porod, moramo uzeti u obzir da je i spol ključna kategorija. Mi smatramo da je primarstvo uistinu jedna, dakle, da pruža posebnu skrb i baš zbog toga moramo provjeriti da li ženi treba primalja i koja bi trebala biti uloga te primalje. Da li postoji potreba za prisutnošću drugih ljudi kada većina sisavaca traži privatnost tijekom rađanja i studija je dovela do nekih zaključaka. Stručnjaci su ustanovili da sa evolucijom čovječanstva ljudski rod ima sada razvijeni mozak što uzrokuje kompliciranije situacije za porod i može rezultirati komplikacijama u porodu, pa baš zbog toga prisustvo druge osobe je nužno za preživljavanje i majke i djeteta. Procjene pokazuju da je to nešto što se dogodilo prije milijun godina i to je primarno znak potrebe za emocionalnom podrškom, dakle, odnosno potrebe za sigurnošću u vrijeme nepoznatih uvjeta,
i straha od potencijalnih komplikacija. Dakle, to se temelji na evoluciji i zato je pomoć koju očekujemo na porodu društveno oblikovana. Postoji nešto univerzalno u svim tradicionalnim zajednicama u smislu podrške koje se pruža rodiljama. Rodilje okružuju žene uz nekoliko iznimki. Originalno se primaljstvo tumačilo kao djelovanje, individualno djelovanje prema nekoj ženi i njenom djetetu i kao posljedica je to za dobrobit zajednice. Temelji se na ženskoj tradiciji dobro, zašto se to primaljstvo održalo? Kako bi se zadovoljili temeljni preduvjeti primaljstva kao da su od iznimne važnosti? Nažalost, opasnost gubitka slovenskog tradicionalnog primaljstva i za majke i za primalje se gotovo ne prepoznaje kao problem. Odnosno, to nam pokazuje perifernu poziciju majke koja rađa trenutno, jer problem nije samo u slabijem identitetu primalja, jer se više ne pamti ona tradicija koja je postojala ranije, već postoji samo u fragmentiranom znanju ženskog tijela i potreba žena tijekom trudnoće i poroda, za koje pretpostavljamo da su oblikovane kroz te ženske veze. Fiziologija i kultura oblikuju ženu i njenu osobnu također priču, što sve zajedno može biti u kontradiktornosti tijekom trudnoće, a tenzije još više rastu tijekom samog poroda. Usprkos brojnim podacima koje je teško procijeniti, trudnim ženama vrlo često nedostaje konkretno neko znanje prije tog velikog događaja i traže neko dodatno osiguranje. I njihova nesigurnost još više sužuje izbore. Baš zato je još važnije povezati se s onime što je prije bilo isprepleteno u našem društvu, kako bi se strahovi oslobodili uz iskusnije žene koje bi ispričale svoje pozitivne priče i stavove. Kao što je Alenka rekla u svojem iskazu, moram reći da do tog trenutka sam se veselila rađanju i došla sam u rodilište potpuno presretna. Prema tome, žene pokazuju svoju spremnost da podijele sa drugima svoja iskustva poroda sa drugima. Trudnoća, rađanje i doba ranog majčinstva su važne faze u životu kada se žene ponovno povezuju bez obzira da li govore o odnosu između majke i primalje ili kada govore o vezama u obitelji ili o ženskoj solidarnosti u skupinama. Neke su toliko obilježene porodom da žele aktivno sudjelovati u unapređenju perinatalne skrbi te traže načine da kažu primaljama kako su ih doživjele. Ovo je kako je Alenka opisala svoj intenzivni porod uz jake trudove. Željela bi da primalje znaju da si ne možemo pomoći u tim situacijama i da smo u potpunosti izložene i ovisne o drugima i stvarno osjećamo ekstremnu bol. Dakle, vidite kako je Alenka i dalje pristojna. Ona bi željela da primalje znaju. Ljudsko tijelo je rezultat fizioloških procesa, a istovremeno i kulturološki i prirodno uvjetovano. Odnosno, svaka individua je jedinstvena jedinka povijesti društvenog razvoja i učenja. Moderni uvidi u aktivnosti ženskog organizma i djeteta bi mogli nam, u stvari,
bi mogli u budućnosti spriječiti začeće, rađanje i dojenje. Jer kada govorimo o tim osjetljivostima isprepletenih ljudskih bića, korpus znanstvenih podataka o fiziološkom porodu sve više raste i predstavlja glavni dio primaljskog znanja. Na tim osnovama se dojenje i porod i trudnoća i ponašanje majki, budućih majki i oblikovanje odnosa između majke i djeteta se može razumjeti na puno bolji način. Odnosno, ključ je u ustrajnosti i poštivanju te osjetljive ravnoteže koja je potrebna za trudnoću, porod i postpartalni period, znajući te čimbenike koji mogu olakšati taj period ili ga otežati. Razumjeti proces rađanja znači omogućiti fiziološki proces. Umjesto agresivnog pristupa koji je tipičan za tehnokratski model, mi moramo imati perinatalnu skrb koja će se uistinu nježno brinuti, osjetljivo brinuti o ženama i čiji je cilj prepoznati potrebe žena i djece tijekom trudnoće, poroda i nakon njega kako bi se te potrebe zadovoljile. Prema tome, primalje koje se brinu za zdrave trudnice predstavljaju samu osnovu za konsolidiranje profesionalnog znanja i razvoja praktičnih aspekata tog znanja kako bi se prilagodile posebnim značajkama svake žene. Ako želimo razumjeti samu bit trudnoće, porada i ranog majčinstva, moramo si postaviti pitanje što je potrebno ženi i djetetu. Važno je znati što ojačava zdravlje fetusa i beba za genezu dobrog zdravlja. Majka predstavlja fetusovo okruženje, što je naravno ključno jer će se u tom okruženju aktivirati genetske informacije i kako bi dijete preživjelo, raslo i razvijalo se, trebamo okruženje puno ljubavi čije osnovne komponente su također i stimulacije svakodnevnih aktivnosti i doživljaja majke. Dobra i individualizirana podrška buduće majke je važna i za majku i za dijete. Ovo je jedna od glavnih zadaća primalja da ojačaju holistično zdravlje buduće majke. Alenka samo kratko spominje medicinsku skrb u tom periodu. Rekla je, tijekom trudnoće morali smo čekati i po 8 sati za CTG i to je bilo čisto mučenje za trudnice, sjediti toliko sati u čekaonici. Kako osigurati da žena najbolje iskoristi svoj fiziološki potencijal tijekom poroda? Za porode koji jednostavno idu lako i glatko, sa stajališta fiziologije znamo da moramo smanjiti aktivnosti neokorteksa, a istovremeno omogućiti neometano funkcioniranje primarnog mozga. U svakom slučaju, bez obzira koliko su to subjektivne procjene, da li je situacija opasna ili ne, to znači da se može također zaustaviti proces poroda, jer kada se interpretiraju te poruke iz okoliša kao opasne, tijelo mora biti spremno za brzo i učinkovito djelovanje, odnosno bijeg. Iskustva pokazuju da se porod može zaustaviti ako trudnica mora promijeniti poznato okruženje, zamijeniti ga za nepoznato, ili ukoliko nepoznata osoba uđe u rađaonu, ili ako neko se umiješa u proces poroda bez da je prije toga uspostavio povjerenje sa trudnicom. U 5 popodne me primila vrlo neprijateljski i arogantna nastrojena medicinska sestra koja je raširila mu vaginu sa svojim prstima. S obzirom da me nije pripremila na bol koju ću osjetiti, ja sam glasno vrisnula i zbog toga su me zašpotali. Ja sam dosta nježna i osjetljiva i znam da nisam jedina. Prema tome, takva gruba metoda me po prvi puta stvarno plašila. Prolonged
What is from the viewpoint of a medical professional routine and not very important proceeding became a part of cascade of actions that slowly lead the mother, this mother to be, from her blissful, as we heard previously, feeling to a feeling of being completely powerless, exposed and dependent on others in really extreme pain. Ovisnosti o drugima i vrlo velikom bolem. Michel Jodon je rekao da svi koji pokušavaju objasniti ljudima tako da porod bude što lakši, što manje bolen, sve, to je sve dobro i oni, to je sve važno za jedno poznato i prijateljsko okruženje. Znaju da je prisutnost doktora često inhibirajuća, znaju da ako treba ići od jednog mjesta do drugog tijekom poroda, da to često može poremetiti stvari. I znaju koliko je važno biti u polutami, u tišini, u toplini i slobodno zauzimati položaj koji nam odgovara. Studije ponašanja primata su pokazali da oni se ne porađaju ako osjećaju da su pod kontrolom i isto tako je slično vrijedi i za ljudske porode. Govorimo dakle o ženskim iskustvima i osjećajima oko okolnosti poroda koje bi trebale zapravo dati dovoljno sigurnosti za nju da uđe u tu aktivnost poroda, da bude spontana i da bude opuštena. To su dakle ti osjetljivi odnose između kontrole zdravlja djeteta i majke i predaje zapravo tijeku poroda. U sigurnom okruženju gdje se žene osjećaju tako dobro da mogu zatvoriti oči, da se mogu fokusirati na svoje osjećaje i otvoriti se porukama koje dolaze iz njihovog tijela. Buduća majka ne smije biti usamljena zato što je važno za nju da osjeća kako je dio zajednice. Moramo zato pažljivo i sa puno pažnje osmisliti i uspostaviti jedno jednostavno okruženje koje pruža udobnost, toplinu i mogućnost zamračivanja, što će omogućiti vezu između vanjskoga i unutarnjega. Treba biti tišina i ljudi bi trebali samo šaptati ako su riječi doista potrebne. Dakle, kako je Alenka doživjela tu pomoć pri porodu? Evo što je ona napisala. Nitko mi nije rekao da morate neprestano ležati dok se porađate. Mirno hodanje ili stajanje bilo bi mi puno ugodnije. A nešto kasnije, bilo bi mi isto puno pomoglo da me netko podsjetio više na ispravno disanje. U to vrijeme ja sam sve zaboravila. Nekoliko je slučajeva u kojima bi bilo medicinski opravdano da se savjetuje majci da se legne dok se porađa, ali naprotiv, dio znanja primajstva odnosi se na znanje o prednostima različitih položaja u porodu, kako za dijete, tako i za majku. Alenka i dalje zadržava pristojan ton i pokušava prenositi poruke očima, što je zapravo karakteristično za kolaborativni odnos, ali u taj odnos se njena primalja nije aktivno uključila. U tim porukama ona naglašava ono što prepoznaje kao svoje osjećaje ili potrebe i ono što bi njoj odgovaralo. Kako je Alenka doživjela porođajne boli? Evo što kaže, znam da je primaljstvo zahtjevan posao, osobito noću. Ja sam rodila oko 1 ujutro, ali doista mi je pomoglo što sam vrisnula kada sam doživjela doista tešku bol i primalja nije, a primalje se to nimalo nije svidjelo. Ja bih htjela da primalje znaju da si ne možete pomoći u takvoj situaciji i da ste potpuno bespomoćni, izloženi i ovisni o drugima i da doista trpite strašnu bol. Čini se da su svi zaposlenici to zaboravili. To je bio posao poput bilo kojeg drugog. Ja sam tako ekstremno doživljavala svoju bol da sam htjela umrijeti jer sam mislila da neću ga moći više podnijeti. Njeni porođajni bolovi su bili vrlo teški kad je majka poželjela umrijeti i doista je osjećala nedostatak suosjećajnosti od strane njene primalje. Alenka kaže da je tijekom poroda u rodilištu
koji je odabrala zbog njegove reputacije da je profesionalno, da je nekoliko puta izgubila svijest. Kaže, nekoliko puta sam izgubila svijest, vjerojatno samo na trenutak. Ali nitko nije to primijetio osim moga partnera, koji mi je kasnije rekao da sam počela gledati sa bjeločnicama. Dakle, suočavamo se sa jednim od paradoksa moderne perinatalne skrbi koji je karakteriziran skrbi koja je podijeljena između medicinskih stručnjaka, specifične organizacije primajstva koje sprečava ili čak narušava zapravo nadzor i nedostatak vremena da se fokusira na sveobuhvatnu prirodu poroda. Tijekom dugog poroda žene su upoznale nekoliko doktora, primalja i drugih stručnjaka, ali važni aspekti potpore ostali su neostvareni i potrebe žena su bile previđene, što je zapravo povezano sa procesima u ženinom djetetu, a to je osnovne važnosti za porod. Sjećam se da sam se u jednom trenutku pitala što uopće radim tamo. Odmah sam sama sebi dala odgovor. A da, porađam se. Alenka sažima svoje iskustvo opisujući svoje potrebe da se odmori u rodilištu koje nije mogla ispuniti zbog načina na koji je skrb bila organizirana. Nakon najgoreg iskustva moga života, samo zamislite, ja sam doista bila uvjerena da ću umrijeti. Ključna komponenta okruženja poroda su ljudi. Prepoznavanje socijalne važnosti primaljstva pronalazi svoje mjesto u profesionalnim razgovorima u zadnje vrijeme. Važnost emocionalne i društvene potpore tijekom poroda jasno je pokazala da oni ne doprinose samo pozitivnijem iskustvu poroda, već isto tako i da poboljšavaju biomedicinske rezultate kako majke, tako i djeteta. Ključno je stvoriti jedno okruženje sa ljudskom prisutnošću i uspostaviti odnos. Oni koji su prisutni pri porodu osiguravaju sigurnost djeteta i majke i zapravo pozdravljaju to dijete u ljudsku zajednicu sa svim tim koristima, ali u isto vrijeme treba poštivati privatnost, što je i prihvatljivo individualno i kulturološki. Jedan od ključnih testova primaljske skrbi je vjerojatno točno ono što je izraženo u profesionalnom iskazu njihove struke, da se verbalizira zapravo standard u prisutnosti i u dodiru. U tom smislu profesija primaljstva je vrlo taktilna profesija. Da bi se to ostvarilo, treba staviti naglasak na razvoj vještina, znanja i mogućnosti, sposobnosti koje su povezane sa među interpersonalnim odnosima, kao što su recimo odnosi između primalje i majke i u raznim teoretskim i praktičnim pitanjima povezanima sa potporom primaljama za žene. Dijela aktivnosti i ponašanje stručnjaka ima važan utjecaj na to kako žena doživljava porod. Alenka izričito kaže i navodi primjere dobrih stavova, odnosno dobrog ponašanja. Medicinska sestra koja je zadužena za brijanje i za klistire, jedina je zraka svjetlosti bila toga te večeri, odnosno jedna medicinska sestra je bila jako prijateljski nastrojena, druge ne baš tako. Primjeri problematičnog stava su češće spomenute. Recimo, medicinska sestra je bila neprijateljski nastrojena ili arogantna ili me nije pripremila za bol koji ću osjetiti i za to me zašpotala. Ili primalja koja se trebala brinuti za mene izgleda je od početka tako neprijateljski nastrojena. Primalje nisu mogle pričekati nekoliko sekundi da dođem do daha. Primalja koja je najviše vremena provela sa mnom, zbog nje sam se osjećala kao krava koja ne razumije ni jednu riječ koju ona govori. Ili ona me tretirala kao da sam se namjerno njoj izrugivala.
primalje nije bilo drago, ni malo što sam ja vrištala. I kasnije spomenula da kada je bila u rodilištu, kada je bila jako slaba od velikog gubitka krvi, kad se nije mogla brinuti za svoje novorođenče, rekla je da je druga medicinska sestra grubo postavila neko pitanje. Od samog početka Alenka je vjerovala primaljama i doktorima i neprestano je pokazivala svoje razumijevanje za njihov rad i za uvjete u kojima primalje početnice uče. Te večeri, je tako bilo, može tako i svaki dan, ja ne znam. Mnoge su žene tamo rađale, tako da primalje nisu bile prisutne cijelo vrijeme. Postoji neuravnotežen odnos između budućih majki, između primalja, kada je riječ o suosjećajnosti i razumijevanju. I ovo drugo je isto tako povezano sa nedostatkom informacija za majke oko organizacije pomoći pri porodu. Malo ćemo pobliže pogledati neke druge izjave koje su povezane sa poslom primalja. Primalja koja se trebala brinuti za mene, tako je prijateljski bila nastrojena od početka da se nisam usudila predložiti da mi stavi CD koji sam pripremila za ovaj, za ovu priliku, kao što sam pročitala u mnogim knjigama da je moguće. Alenka opisuje odnos sa drugom primaljom. Ona se činila tako kao da ne može je ništa predložiti, recimo da svira muziku koju ona pripremila za svoju, za svoje dijete. Smetalo mi je da je primalja, ili možda više njih, jer doista nisam bila svjesna koliko ih je, da me pomiče i da me pokušava podignuti točno usred truda. Zar nisu mogle pričekati nekoliko sekundi da dođem do daha? Ali doista, zar je doista trebalo to odmah napraviti? Ona još uvijek govori o kvaliteti odnosa i naglašava nedostatak objašnjenja i empatije od strane primalje. Iskreno, primalja koja je najviše vremena provela sa mnom natjerala me da se osjećam kao krava koja ne razumije ni jednu riječ koju primalja govori. Ta neravnoteža u izraženoj suosjećajnosti između primalje i buduće majke barem je u određenom stupnju odraz unutarnje jedne neravnoteže u paradigmi poroda koja je postala još jasnija u sljedećoj izjavi. Doista sam htjela joj udovoljiti zato što je ona doista upoznata sa porodom, a ja nemam pojma o svemu tome, ali često čak nisam ni nju razumjela. Ona se ponašala prema meni kao da se namjerno njoj izrugujem. Moramo se pitati da li primalja koja razumije tu odnos koja daje čudne i netočne upute o tome što bih trebala napraviti, zbog koje se buduća majka osjeća kao krava koju ona, koja ne razumije ni riječ koju primalja govori, koja se ponaša prema njoj kao da se namjerno ruga i koja u ovom odnosu je zapravo ima ulogu osobe koju buduća majka želi zadovoljiti, jer je primalja obrazovana o porodu, a buduća majka nije. Može li doista takva žena obavljati posao primaljstva koja je se temelje na prepoznavanju potreba žene i njenog djeteta? Kako izbjegavati bolnu mogućnost ponavljanja onoga što je Alenka napisala o primaljstvu? Danas više se ne mogu sjetiti kako je ona izgledala, ali još uvijek se sjećam njenog glasa i to je noćna mora za mene. Unutar tehnokratskog modela poroda primalje gube osnovan element svoje profesije. Moderna pomoć pri porodu previđa zapravo svoje vlastito značenje koje ima u stvaranju uvjeta za porod. Ako doista želimo raditi u smjeru ispunjavanja potreba žena i djece, moramo osigurati evoluciju u holističkom modelu perinatalne skrbi i zapravo poboljšati taj pristup kako bi služio dugoročnim i kratkoročnim koristima majki, djece, obitelji i cijelog društva. Kako bi se danas otkrilo primaljstvo, moramo pronaći jedan put koji će uravnotežiti teoretsko znanje sa stjecanjem iskustva. Postizanje
autonomije primaljstva temelji se na prepoznavanju pravila poroda i na shvaćanju osnovnih elemenata primaljstva, što dovodi do dubljeg znanja i vještina i do njegovog uvoda u svakodnevne prakse primaljstva. Primaljstvo razvija sposobnosti kooperacije i suradnje, osobito suradnje sa pojedincem i sa uvijek posebnim budućim majkama, sa djetetom koji dolazi na svijet i sa drugim stručnjacima. Takva suradnja isto tako znači da jednu obvezu doktrini vanjskim pravilima koja bi mogla biti prepreka, odnosno treba pronaći ravnotežu. Glavni zadatak primaljstva kao profesije koja pruža skrb je osjetljiva potraga za ravnotežom između unutarnje orijentacije prema razvoju te grane medicine i pažljivog razmatranja mjera formalizacije aktivnosti i s druge strane isto tako usmjerenje prema onima koji daju primaljama pravo na njihovo ime, dakle majke, djeca i obitelji koje se rađaju ispred pred njihovim očima. Kada se otvaramo porodu, žena treba očekivati osiguranje od zajednice koje se pruža preko predstavnika, odnosno primalja, koje zapravo trebaju osigurati prirodni poredak stvari. Primalje trebaju prepoznati i razmotriti, imati u vidu mudrost poroda, odnosno rađanja djece, koja je zapravo uklopljena u kulturu. U ono najbolje što kultura može dati je ono dobro što se unosi u sposobnost prirode, majke i djeca koje omogućavaju porod. One nisu zapravo na suprotnim stranama majke i njihov zadatak nije uputiti zapravo i kontrolirati ih. One su zapravo pozvane da sudjeluju i da povezuju ljude u vrijeme kada se rađa obitelj. Žene znaju kakve primalje imaju i kakve primalje trebaju i one to stavljaju, oblikuju u riječi isto kao i naša Alenka. Htjela bih da se stvari promijene. Dakle, trebaju nam primalje, one trebaju prijeći iz voditeljstva, liderstva u zapravo drugarstvo, zato što je primaljstvo jedna profesija koja pruža skrb. Hvala vam puno.